naravno ono što svi očekujemo, govor predsjednika Republike, doktora Franje Tuđmana. Hrvatice i Hrvati, dragi Podravci i Podravčani, zahvaljujem na dobrošici. Evo mi je drago što sam prvi puta među vama. Prvi puta među građanima Slatine, među hrvatskim pulkom, koji je i prije bio takav kakav je danas, makar je Slatina druga i makar možemo biti drugi. A ono što sam čuo i što ste vi znali, da Slatina sada jest druga, da vam onda kažem i to kako je to izgledalo iz u čitavoj Hrvatskoj. Ako su tu pred 2,5 godine još sjedili kad se pjevala Lijepa naša, onda se prisjetimo da su pred 3 godine još i zatvarali zbog te najljepše pjesme na svijetu. Prisjetimo se, ako ovdje nisu Stipi Mesiću i vama drugima dopuštali ni pomisao da uđete sa Hrvatskom demokratskom zajednicom u Slatinu. Prisjetimo se i toga da su nam u Zagrebu iz vladajućeg saveza komunista poručivali hapšenje, da smo stranka opasnih namjera. Ali prisjetimo se i toga da su nam iz oporbenih stranaka iz demokratske koalicije i oni vođe stranaka koje danas sudjeluju na slobodnim izborima koje smo mi, prije svega Hrvatska demokratska zajednica, osigurali i oni koji se danas kandidiraju, da su nam poručivali: pa vas će Hrvatsku demokratsku zajednicu zabraniti, pozatvarati, ali kad mi dođemo na vlast, onda ćemo vas osloboditi i dopustiti da djelujemo. To su bile, znači, prilike prije 2,5 godine. Pa danas vi imate svoju Slatinu. Slatina je postala hrvatski grad onakav kakav može biti i treba biti usred zemlje Hrvatske. A Hrvatska je postala po prvi puta u svojoj povijesti ne samo samostalna, nezavisna, suverena, nego i međunarodna priznata. Hrvatski barjak bez ideoloških obilježja, sa povijesnim hrvatskim grbom oplemenjenim sa grbovima svih hrvatskih pokrajina, svih hrvatskih krajeva, vije se danas pred zgradama Ujedinjenih naroda među nezavisnim, samostalnim državama i onim najvećim i onim najmanjim čitavog svijeta. A Hrvat koji je bio istjerivan iz domovine, čak iz plodne Podravine u daleku Australiju ili Kanadu ili Ameriku, čak do Južne Afrike i Južne Amerike, taj Hrvat koji morao prikrivat odakle je, kako se zove, taj Hrvat danas ponosno može kazati čiji je sin, da je Hrvat, da je Hrvat slobodne demokratske Hrvatske. A znate, a znate li, draga hrvatska braćo i sestre, što nam je na tom putu stvaranja samostalne, nezavisne, suverene hrvatske države bila jedna od najvećih smetnji? Bila je hipoteka nezavisne države Hrvatske iz Drugog svjetskog rata. Zbog toga
su nam i oni koji su nam bili skloni prešućivali svoju potporu, jer su oni iz Beograda koji ne samo da nisu htjeli priznati ni onakvu republiku kakva je bila za vrijeme Titove federacije, nego koji su htjeli uništiti budućnost hrvatskog naroda. Ti su pred svijetom stalno širili laži kako je Hrvatska u Drugom svjetskom ratu bila fašistička i kako i Hrvatska demokratska zajednica zapravo hoće nastaviti NDH. I to je bila glavna smetnja u uspostavi demokratske Hrvatske i u međunarodnom priznanju. A danas ima onih koji upravo opet hoće da sramote hrvatski narod pozivanjem na te nekakve NDH-ške i motive i simbole, što opet smeta Hrvatskoj. Pitam vas, dragi prijatelji, šta bi bilo od Njemačke da je htjela graditi na Hitleru? Šta bi bilo od Italije da je htjela graditi na Mussolinijem fašizmu? A ti koji to danas rade, rade zato što ne znaju promisliti šta je to graditi jednu nacionalnu državu u ovakvom svijetu kakav jeste. Ali poneki rade i zato što imaju takve zadaće, da bi kompromitirali i da bi oni uključivali Hrvatsku.